Kolektivna izložba Greška, nema greške, greška je lijepa, otvorena je u izložbenom prostoru Galerije Udas u Banja Luci. Radi se o postavci multimedijalne umjetničke skupine Nismo se dogovorili oko imena iz Mostara. Posjetioci imaju priliku vidjeti radove akademskih slikara i kipara Željka Korena, Darija Pehara, Ilije Kegelja i Gorana Šimunovića. Trudimo se baviti što više iskrenim djelovanjem, problematikom u svakom, problematiku koju se bavi svaki umjetnik i nečim što nas sve zaokuplja, nečim što nas sve i motivira da radimo i što nam daje određene izazove i te neke radosti slikarstva ili bilo kakvog izražavanja likovnog reda. Svaki od autora ima svoj rukopis, autonoman i odrađujući. Neovisan o rukopisima ostale trojice, samostalan je kao izlagač kod tkivo. Ipak, kroz dublju analizu u formalnom i sadržajnom smislu, a ponajviše duhovnom, postoji spona koja ih povezuje, a izražena je u vidu inspiracije. Inspiracija nađe mene. Ja uopće ne znam šta će se desiti. Postoji samo trenutak i vrijeme i trajanje. I ja kao dio tog trajanja, nikad se ne zna što će se desiti. Znači... Evo, kako je djelovati sa ostalim kolegama? Pa, dosta dobro. Družimo se, mi smo ovako, suštinski smo povezani, sržno. Mada jedan drugog ne tapšemo po ramenu. Ima tu dosta antagonizma i dosta razmišljanja. Uglavnom se nađemo. Uglavnom je suštinska je poveznica u pitanju tu velika. Do sada ovu postavku su predstavili samo mostarskoj publici, a kako kažu, drago im je da imaju priliku svoje djela prikazati u najvećem gradu Srpske. Za Galeriju Udas nama je rekao kolega Tomislav Zolko koji je ovdje imao prije izložbu, tako da smo se mi prijavili na ovaj natječaj za izlaganje i na ova komisija. Umjetnički savjet Galerije Udas je znači, prihvatila naš zahtjev da izlažemo ovdje. Izložba će biti otvorena do 30. septembra, a zainteresovanje mogu pogledati radnim danom i subotom od 9 do 15 sati.